Ni najbolji režiseri i scenaristi, cijenjeni gledatelji, zasigurno ne bi mogli pripremiti ovakvu završnicu nogometnog prvenstva u nas kakva se dogodila ove sezone. Posljednje kolo rješava pitanje prvaka, čak su tri momčadi u igri, dvije od njih međusobno suprotstavljaju se ovdje na Poljudu. Splitski bijeli, zagrebački plavi ili osječko bijelo-plavi postaće danas prvaci. Kome će se sreća osmijehnuti, ko će na kraju ove večeri biti veseliji? Kada ova snimka bude u programu, već ćemo znati sve, zato ostavimo kombinacije po strani. Splitska atmosfera, fantastična, prekrasna, sa preko 30.000 gledatelja na tribinama. Evo prilike na početku, dakle, da vidimo sastave momčadi. Za Hajduk večeras Ivan Katalinić ima na raspolaganju Slavicu Butorovića, Jozinovića Kibića, Štimca kao kapetana, Peršon, Vulić, Pralija, Rapajića, Sanović i Jurčec. U pričuvi su još Tomić, Vujica, Vulić, Zoran, te Seferović i Jurić. Ivo Šušak, trener Osjećana, predstavlja svima nama zajedno Žitnjaka, Beljana, Beširevića, Rupnika, kapetana momčadi Lulića, Kuleševića, Osmanagića, Pićanića, Vranješa, Špehara i Stanića. U pričuvi su još Šušnjara, Vida, Pajsić, Labak i Krpan. Glavni sudac ovog susreta je Goran Marić iz Zagreba, njegovi pomoćnici sa strane Ferručo Škrobonja iz Rijeke i Dragutin Vuk, Sveti Juraj u Trnju. Na početku minuta šutnje za velikana hrvatske košarke i športa Krešu Ćosića. Pune su naravno i svečane tribine splitske ljepotice, puno je uglednika iz političkog i športskog života ovdje. Jedna od onih utakmica kakvu svi priželjkujemo, utakmica koja, dakle, po svemu sudeći, naravno i u zonu u Šibeniku, rješava pitanje ovogodišnjeg prvaka. Timca, to je bilo od tijelo pa onda uz ruku, čini se da je ipak lopta bila Špehar. Prvo zaleđe Osjećana, slobodan udarac za Splićane. Jurčec prošao je dvojicu Osjećana, ne i trećega, i tu je prekršaj. Neugodna situacija, može se izravno opucati prema vratima, ali može se i baciti tamo gdje imaju već šestoricu bijelih igrača Splićani. A Sanović, to je bilo prekrasno, pogodio je gredu. Izgledalo je kao da ta lopta ide u sredinu, a zapravo izravno opucana prema vratima. Pogledajmo još jedan put. Aljoša Asanović. Potezom Butorović, Jurčec, Mate u dvije dobre akcije, dva dobra dodavanja. 29. minuta prvog dijela, dakle Hajduk vodi 1-0. Hajduk vodi 1-0, Renato Jurčec, pogledajmo još jedan put, fino je odvukao malo u sredinu Osjećana Aljoša Asanović. Prošao, kako to zna, cijele ove sezone Butorović i onda ostao u praznom prostoru Žitnjak, ni lijevo ni desno, a jednostavno fino, elegantno glavom sve to završio Renato Jurčec. Sada se jasno situacija iz temelja mijenja, ostane li ovako do kraja i u Splitu i u Šibeniku prvak će biti Hajduk. Sedam, vidjeli ste kratko jednu skromnu skupinu Osjećana koji su došli ovdje u Split. Pralija. Rapajić, Pralija prazna vrata. Kakva je to bila situacija za Splićane. Reagiraju Osjećani ovamo kod glavnog sudca Gorana Marića, tražeći prekršaj jer iz te akcije smatraju da su oštećeni. Pogledajmo još jedan put, tu je bio Nenad Pralija zajedno sa Vulićem, odnosno Lulićem u dvoboju. Onda fino asistira Rapajić, već je bio u padu Žitnjak, ali ništa nije uspio napraviti. Jedan od boljih strijelaca Splićana u posljednje vrijeme, Nenad Pralija. Kibić.
Da, dosta neugodnih udaraca i sada će imati pune ruke posla Goran Marić. Pune ruka će posla imati sudac. Mislim da bi bilo dobro da i sa klupe jedne i druge momčadi netko stigne tamo u sredinu pomoći. Tko je tu najratoborniji? Saša Perčon, pa je tu Rupnik. Evo, stigao je Slavica, krenuo je sa svojih vrata i Žitnjak. Svi su igrači tu na sredini. Da vidimo što će pokazati sada sudac iz Zagreba. Tko će tu najgore proći u tom dvoboju? Pozdrav sada Lulića i Asanovića. Traži Marić da se maknu svi ostali igrači, da samo izađu naprijed Aljoša Asanović. Za njega žuti karton i da vidimo sada za Mirka Lulića. Na kraju će ipak sudac doći do njega, žuti karton i za Lulića. Ovo je susret inače dvije najefikasnije momčadi hrvatskog nogometa do sada. 65 pogodaka postigli su jedni i drugi do ovog susreta, ili 2,5 u prosjeku, što je fantastično. Nadajmo se da će u drugom dijelu biti tako raspoloženi kao što su bili cijeli tijek ovoga prvenstva i da ćemo vidjeti više od tog jednog pogotka koji smo vidjeli u prvih 45 minuta. Nema za sada promjena ni na jednoj ni na drugoj strani na početku drugog dijela, stoga pogled kratko na statističke podatke. Prvog poluvremena vidite i sami, 11-2 udarci Hajduka i Osijeka u okvir vrata, 3 Splićana, niti jedan Osjećana. Tu treba tražiti razlog takve premoći i tog jednog pogotka prednosti Osjećana. Evo nam Dina Rađe koji je došao ovdje pogledati svog Hajduka. U tijeku su pripreme, kao što znate, hrvatske košarkaške reprezentacije. Hajduk, dakle, još 45 minuta dijeli od prve dvostruke krune u hrvatskoj nogometnoj samostalnosti. Da vidimo ovu situaciju, Rapajići, gdje to jako blizu vrata. Odmah na početku drugog dijela, brza jedna reakcija Splićana. Milan Rapajići, naravno, asistent ili dodavač. Pogledajmo još jedan put, krasno, Aljoša Asanović. Zadnji puta Splićani su duplu krunu osvojili još prije dvije. Beljan iz pozadine, Beljan na drugoj strani. Beljan je odlučio se vanjskim dijelom svoje kopačke pucati. Beljan, šteta, čekali su loptu na drugoj strani i Pićanić i u sredini mladi Osmanagić. Odlična prilika Osjećana, moglo se puno, puno više uraditi iz ove situacije. 15. minuta, najprije pred vratima Splićana izgubiti. Oni se moraju otvoriti, moraju zaigrati riskantnije. Sa ovom loptom bi možda lakše došli do gola, ali teško je vjerovati da bi je sudac priznao kao regularan pogodak. Butorović. Butorović, pralija, zasmetao mu je malo Rapajić. Rapajić i pokazuje Marić da je tu bilo prekršaja, nije bilo poštovanja prednosti. Opet reakcija Osjećana, nisu zadovoljni s ovakvim načinom razmišljanja glavnog suca i ima dosta naguravanja tu. Mislim da to sucu jednostavno nije potrebno. Hoće li sada biti rigorozni? Samo slobodni udarac za Splićane. Evo još jedan put te situacije. Butorović za praliju. Osjećani pokazuju da je Rapajić bio u zaleđu, međutim Rapajić je krenuo prema vratima, pucao, a onda se čuo znak Marića da je to slobodan udarac i sada je preglasan tamo u svojim komentarima bio Kulešević. To je za njega drugi žuti karton, a to znači i crveni. Metar se moraju pomaknuti još prema svojim vratima igrači u bijelo-plavim majicama. Mirno čeka Asanović, tu je i pralija. Asanović odlučio se preko obrambenog zida i pralija. Marić blizu mjesta događaja, ne pokazuje za dana prekršaj. Bičanić, pralija, pogodio je tamo Rupnika, evo Jučeca, evo Butorovića i sada nije bilo zaleđa, barem tako pokazuju sudci. 2-0. 2-0 vodi Hajduk, 25. minuta drugog dijela. Butorović. Veliko slavlje počinje na Poljudu. Torcida je na nogama, smirenje jasno i na klupi splitskog sastava. Sada nasmijano lice, konačno Ivana Katalinića. Velika radost igrača, otišli su svi tamo na atletsku stazu.
mora obući svoju majicu Darko Butorović, inače će zaslužiti žuti karton. Glavni sudac to ne vidi. E sada da vidimo, skrivaju ga ostali igrači, tamo došli su i sa klupe pri pomoći da to ne vidi Goran Marić, jer bi to bio žuti karton. Hoćemo li vidjeti još jedan put tu situaciju usporeno? Darko Butorović, pogodak koji Hajduku može donijeti mir noću u nastavku ovog susreta u igri i pogodak koji po svemu sudeći definitivno potvrđuje da je Hajduk novi prvak Hrvatske. Ipak nije propustio sve to zabilježiti, registrirati Goran Nova. Jurčec predugo čekali i gotovo. Dobra obrana Miroslava Žitnjaka. Mogao je brže reagirati Renato Jurčec. Išli su u sredinu i Pralija i Asanović. Pogledajmo još jedan put tu situaciju kako izgleda poljudski stadion danas iz helikoptera, iz jedne posebne kamere. Zaista prekrasna slika. Odlična za kraj ovogodišnjeg prvenstva, za sve velike uspjehe koje je Hajduk nedvojbeno napravio nakon kupa, evo dakle i naslova prvaka kojim se smiješi, a ne zaboravimo, Splićani su ostvarili i veliki uspjeh stigavši do četvrtfinala Lige prvaka. Vranješ, Pabičanić. Onda gdje je Špehar, Rosmanagić zaboravlja tu loptu, Pralija. Zoran Vulić, ali malo su zakasnili i Jona Sanović. Jozinović. Jozinović Štimac. Već polako počinje slavlje na poljudu. 45. minuta u tijeku. Vidite i sami da se Torcida zapalila, da je počela sa malom bakljadom. Ne dopuštaju jednostavno Splićani Osječanima da im uopće uzmu loptu u ovim trenucima, ali isto tako niti pretjerano ne žure prema njihovim vratima. Jurčec i evo i ljepše, jednostavno nije moglo poželjeti za Splićane. 3-0, čista, glatka, uvjerljiva pobjeda protiv Osijeka, kluba koji se dobro predstavio ove sezone, koji je mogao ovdje na poljudu možda doći do naslova prvaka, ali kažem samo mogao, jer za tako nešto trebao igrati kud i kamo bolje i efikasnije nego što je to bilo večeras na poljudu. Divno, jednostavno, opet iz dva poteza, izvučena osječka obrana, pa onda brza lopta u sredinu, a tu je najprisretniji bio Renato Jurčec, drugi njegov pogodak večeras ovdje i ukupno u ovom prvenstvu 19. 3-0, vodi Hajduk. Peta minuta je istekla, dakle Osječani kreću sa centra. Čeka se još samo da sudac ubroji sve ono vrijeme kod onih sitnih malih prekida. Već u televizijske kamere, fotoreporteri, svi kod splitske klupe. Hajduk će dakle nakon 92. i 94. biti prva Hrvatske i 95. godine. Hajduk će dakle biti prva momčad u hrvatskoj nogometnoj povijesti od samostalnosti na ovamo, koji će imati dvostruki uspjeh, kup i prvenstvo.
treba čestitati Splićanima na svemu što su radili ove godine, mudre velike poteze povukli su tijekom ljeta dovodeći iskusne igrače Gabrića, Stanovića, Štimca, pa Vraćan, Vučević iz Barcelone. Tijekom zime još su malo pojačali svoje redove, imali izvrsnu kupu, znali su to majstorski sačuvati, odlično vođeni sa klupe od Ivana Katalinića, stigli su do ovog velikog slavlja, do još jednog naslova hrvatskog prvaka. Tresu se poljudske tribine, večeras je naša festa, pjeva Torcida, pjevat će večeras cijeli Split i Dalmacija, Hajduk je opet najbolji, Hajduk je slavan, niko u Hrvatskoj njemu nije ravan. Dakle, to je dio te atmosfere koju imamo i u ovdje Poljudu, ali takva je atmosfera u cijelom gradu večeras ovdje u Splitu s razlogom, jer Hajduk zaista ima razloga da slavi. Idemo se dakle malo posvetiti, gospodo, onome što smo vidjeli. Aljoša, ova utakmica zapravo još jedan put pokazala svo to vaše iskustvo, svo znanje koje ste skupili kroz godine igranja, ali i kroz Europu. Niste žurili, znali ste da Osijek negdje mora pasti, da neće također srljati i da ste čekali svoju priliku i ta se prilika otvorila sredinom prvog dijela. Ja mislim da smo mi prvenstvo osvojili, nije o prepotenciju, osvojili smo prvenstvo, ja mislim, onu utakmicu protiv Dinama u Splitu. Mislim, mi smo bili toliko motivirani prvo protiv njih i ovu zadnju utakmicu. Stvarno, ja respektiram svakoga. Bilo to Belišće, Osijeka, ali u ovom trenutku mislim stvarno najpoštenije da je moja ekipa najbolja. Igore, postoji jedna činjenica koja je vrlo zanimljiva. Niste izgubili utakmicu od 19. travnja od uzvrata protiv Ajaksa. To je dakle dokaz jednog kontinuiteta, jedne čvrstine, jednog pravog uspona u pravom trenutku. Pa je, vidite. Nakon te utakmice, poslije Ajaksa, nama je pao jedan veliki teret sa leđa. Mislim da smo bili previše opterećeni sa tim Ajaksom, malo smo se i zanosili da možemo pružiti nekakav otpor. Ipak u ovim europskim okvirima gledano, Ajaks je toliko jaka, toliko moćna momčad, da ni Hajduk, bez obzira koliko je jak u ovoj hrvatskoj ligi i koliko je toga dobrog pokazao u Europi, nije mogao pružiti jači otpor. Previše smo snage uložili, previše truda u sve to i to nam se na grub način vratilo u prvenstvo. Vratilo se na taj način da smo došli u situaciju da se Kroacija nađe ispred nas 6 bodova prednosti i to je bilo jako, jako teško stizati. Nismo imali pravo na kiks. Bez obzira što nismo pretrpjeli poraz od te utakmice poslije Ajaksa, mi smo ipak gubili bodove na terenima gdje se to nije smjelo. I mislim da utoliko više zaslužujemo čestitke i da smo zasluženo na kraju prvaci. Gospodine Šušak, tek početkom drugog dijela kad ste se otvorili, kad ste shvatili da Hajduk ima tu prednost, pokazali ste što je Osijek, što je napravio ove godine i da zapravo je možda... Je li vam sad žao što niste možda malo otvorenije krenuli igrati ili ne? Pa ne. Ja mislim da je objektivnost da je Hajduk sa svojim igračkim kadrom sigurno značajno najkvalitetnija momčad u Hrvatskoj ligi. Sigurno da je Kroacija posjedovala kvalitet, međutim ne tako brojan. Mi smo naše rezultate gradili na entuzijazmu, na velikom radu i na jednoj specifičnoj igri koju smo
gradili na nekim našim igračima, nažalost, koje nismo mogli koristiti u finišu prvenstva. U prvom redu tu mislim na Dragana Vukoju i Ivu Ergovića, a doći u Split Hajduku tako kvalitetnom i specijalno motiviranom sa jednom otvornom igrom bilo bi preopasno. Mi smo tražili svoje šanse kroz neke kontre i mi smo do njih došli. Hajduk je bio premoćan, ali nije stvarao tako značajne prigode da nas je mogao izmasakrirati. Nažalost, nismo bili spretni. Špehar je dva puta bio u poziciji gdje on rijetko fula. Velim, utakmica se mogla samo zakomplicirati. Ipak mislim da bi na kraju jedno iskustvo i moć Hajduka došlo do izražaja, iako u nogomet se nikad ne zna. Mi nismo nesretni, mi smo napravili rezultat koji smo u snovima priželjkivali i mi smo sretni da smo igrali u ovakvom jednom ambijentu utakmicu za prvak. Mi smo spletom raznih okolnosti mogli eventualnom pobjedom biti prvaci. Gospodine Rožiću, jedna je fantastična sezona za vama. Juče ste zgodno primijetili, ne znam da li je teža ova utakmica protiv Osijeka ili ono što me čeka u ponedjeljak. A sigurno da nas sad očekuje sve skupa jedan veliki posao. Najprije pokušat ćemo sve da zadržimo ove postojeće igrače, a isto tako da dovedemo par mlađih igrača kao jednu perspektivu. I kroz ovaj šesti mjesec očekuje nas stvarno puno posla. Gospodine Vidoševiću, ministar ste gospodarstva. Hajduk je najbolji način i najbolji dokaz zapravo da ste dobro gospodarili. Kad ste prošle godine uložili u povratak ovih igrača, sad se to stostruko vrati. Stostruko, da. Na neki način anulirani su financijski gubici kluba kroz ratno razdoblje. Ali on je sad negdje na nuli. I ovo je možda prilika kazati da ako ne bude, doista ako ne bude pune podrške grada, regije, da ćemo na teško uspjeti ovaj program koji mi pred nama imamo, koji zapravo... Ja već večeras prije vremena imali smo mali sastanak gdje se razgovaralo, evo, o Aljošu i o Igoru, o najjačim igračima Hajduka danas i onima koji bi ovih dana trebali vam snažiti našom uopće nekim pozicijama, gdje smo uočili da u jednom napornom ritmu se igrači troše. Evo vidite, u špicu imamo 4 vrsta napadača, a u konačno ovoj odlučujućoj utakmici smo bili u strahu da nijednog od njih zapravo na terenu nema. To je posebno teško, ova momčad je u ovakvom ritmu od one velike utakmice, za nas velike protiv Zagreba u prošlom prvenstvu. Od tad je ova napetost i normalne su ove oscilacije o kojima Igor govorio i možda je tu snaga kluba. Po prvi put smo ove godine gubili prijateljske utakmice. Hajduk je bio velika momča za prijateljske utakmice. Sad smo malo stvar okrenuli. Sad je Hajduk momča koja može ovakve teške, stvarno teške susrete odraditi na kvalitetan način. Imali smo ponedjeljak gospodine Rožiću Katalinića u našem studiju u Areni. Pitali smo ga izravno, ostaje li ili odlazi u Hajduku. Kakva su vaša razmišljanja? To je nedvojbeno u zadnjih nekoliko godina u povijesti Hajduka sigurno najuspješniji trener. Pa sigurno da je najuspješniji trener i treba mu na svemu čestitati. Ali vidit ćemo ove dane. Imali smo takav jedan dogovor s njime. Njemu je sad istekao ugovor i sjećemo ove dane. I vidit ćemo i sagledat ćemo sve skupa. Ja vjerujem da ćemo učiniti ono što je najbolje za klub. Ajde što rekli ste mi prije početka utakmice, da bi rado ostali, ali zapravo vas Italija strašno privlači. Koga iz Italije ne privlači? Ja ću ubrzo to znati da li ću ja definitivno otići odavde. Vidjet ćemo. Igore, situacija ista? Pa ne znam, ja sam u malo delikatnoj situaciji od Aljoše. Aljoš je ipak imao jedan uspješan izlazak već van i promijenio je par klubskih boja, s čim se ja ne mogu pohvaliti. Niti malo uspješan izlazak nisam imao. Tako da ću nastojat sagledat sve staviti na papir. Jasno, prije svega toga ću, nadam se već sutra, sa čelnicima MUP-a Hajduka sjesti za stol, da vidimo šta je najbolje za mene i za klub. I mislim da ćemo svi biti zadovoljni na kraju. Moje ime je Renato Panča, govorim u ime Torcida Zagreb. Dali smo sve od sebe ovu sezonu, bili smo s Hajdukom na svakoj utakmici Euro lige, ali nije nam žao.
ćemo i do godine, jer Hajduk je to zavrijedio. Pokazao je da zna cijeniti žrtvu navijača i mi znamo cijeniti svog Hajduka. Bićemo s njim dok se ne popremo na krov Europe. Jer je prekrasno biti Splićan i biti ovako vesel, biti sretan, to samo Split zna. Ali ne samo što zna zbog pobjede Hajduka, nego zna inače, jer to je grad u kojemu se živi, jer se zna radovati. Šta treba govoriti, najjači smo u play-offu, jači smo u Bulls i Rockets. Mogu samo reći da sam presretna na ovaj dan i ne znam ko nije u ovom trenutku presretan. Mislim da je ovo ostvarenje svih mogućih snova koji su se mogli dogoditi. Mislim da je ovo dan koji će se dugo, dugo pamtiti, barem ja tako mislim. Iako navijam za Dinamo, a gradonačelnik sam Osijeka, posljednjih mjeseci sam bio Hajdukovac. Jer mislim da je to bio naš najbolji, jedan od naših najboljih proizvoda s kojima doista možemo ići u Europu. Hajduk ima iskustvo Europe i ako zadrži Asanovića, Štimca i još neke igrače, on ima velike šanse da na godinu još dalje doprije. Objektivno govoreći, sačuvao se kvalitet nogometa, sačuvalo se ono najbolje Hajdukovo iz Lige prvaka. I ta razlika je odlučila. Ali mislim da je strašno važno da je Osijek danas igrao odlučujuću utakmicu prvenstva. Da jedna momčad iz takozvane hrvatske provincije igrala praktički svoju utakmicu života pred 40.000 gledalaca. To je silan uspjeh Osijeka. Ale, ale, ale. Gospodine Rožiću, vi ste zapravo jučer rekli u jednom trenutku ostavite sve, nemojte dirati šampanjac, ne pripremajte ništa dok ne završimo, onda ćemo. Jel ste svjesni da u ovom trenutku možda u Splitu neće biti dovoljno pića cijele ove noći? Kako je sve krenulo? S obzirom da su se navijači i Torcide, da kažemo, vratili, da su tu ispred stadiona sad. Mi smo svi malo umorni, jer ipak ovo je bila toliko naporna godina, na sreću sa puno slavlja, tako da smo jedva dočekali ovaj kraj. Ako se sjetimo one prošle godine od osvajanja prvenstva, predkola sa Legijom, pa Lige prvaka i ovog uzbudljivog završetka, ja mislim da će ovu godinu stvarno teško biti ponoviti. Međutim, ipak se sa ovom godinom su se udrili jedni novi temelji u klubu, jer i igrači su stekli ogromno iskustvo i ja vjerujem da će im to biti jedan temelj zagraditi još bolju igru u idućim sezonima. Ali opet ponavljam, nastojat ćemo zadržati sve igrače i pojačati se, jer ja mislim da ovaj grad i ova publika i to zaslužuje. Vedran je zgodno spomenuo jedne nove temelje Hajduka. Koja je to vizija? Je li to Hajduk svake godine u Europi čvrsto, jako, sa jednom vrhunskom prezentacijom hrvatskog nogometa i koliko se još može napraviti u ovom trenutku? Imate jedno ogromno iskustvo Lige prvaka koje je fantastično organizirano. Evo, mislim da Hajduk ima jednu bazu, prije svega radi, organizacija kluba i ovo sve što se događa po kluba, što ste vjerojatno mogli već osjetiti. To je podloga za stvaranje jedne dobre hrvatske momčadi koja je stalno u Europi. A sad je pitanje stvaranja širene baze, osim Hajduka u Kroaciji, Osijeku, u Rijeci, da skupljamo europske pojene. Vidite da smo sada za malo izišli i ispali iz konkurencije za Ligu prvaka, jer cijeli hrvatski nogomet nema taj potrebni kvalitet. Prema, ja očekujem Hajduka u europskim. Ostalom, vidjeli ste, mi danas imamo u Europi nekoliko klasnih svjetskih igrača, naših igrača. Danas imamo u hrvatskoj reprezentaciji negdje oko 8 standardnih reprezentativaca. I to govori o jednom kvalitetu rada, ima određenih talenata koji se tu sad u klubu trebaju izgraditi, afirmirati. To ja se ne bojim za Hajduka, njegove nastupe u Europi. Drugo je pitanje kako ćemo mi zajedno svi skupa u toj Europi predstaviti nešto i kako ćemo eventualno ponoviti jednu Europsku ligu. S tim da tu treba biti realan. Ono što smo napravili protiv Ajaxa se tek valoriziralo u finalnu utakmicu između Ajaxa i Milana. U 270 minuta utakmice Ajax-Milano, Milan nije dao ni jedan gol, primio 5 golova i nije imao nijedan neriješen rezultat što je Hajduk napravio. Prema tome, to govori o veličini tog rezultata. Hey baby!
look, boy, baby. Look, baby, look, baby. Gonna pull you all night. Look, baby. Look, baby. Make me feel good. Look, baby. I'll feel good. Hey. Hey. All right. Doing the boogie on Rugged Hill. Doing the boogie on Rugged Hill. Hey, hey. In San Francisco. Now, baby, move, move with the boogie. Not big. Move, move. With the boogie, baby. With sugar. Sugar. Go to boogie, baby. All night. Do the twist. Do the twist. Do the shake. Do the twist, baby. Hey, hey. Look, people, it's a long plane hour. We can party all night. Get high. Put your hair down at midnight. I feel it moving. Wanna dance? Wanna dance? Dance, dance! Ah! Ah! Look at higher. Go higher. Take me higher. A little bit high. You feel good. Like I know you would. We are cooking. I feel good. Let's go.
Dinamo Osijek, posljednje kolo nogometnog prvenstva Hrvatske. Rezultat kao i svake, prije svake utakmice, 0-0. To će biti do kraja, ostaje tek da se vidi. Thank you.
Hajduk kako će biti prvak. Očekujem u nastavku utakmice još više golova, a neka pobjedi bolji. Za koga golova? Pa neka bude 3-2 za Hajduk recimo. Hvala. Da, zadovoljan sam, samo je dosta nervozna igra, nema nekih izrađenih kombinacija, znam da su imali previše, čak sudac dosta objektivan, međutim ponešto protiv Hajduka, naime ne dozvoljava da igrači budu udaljeni 9 metara, penal nije sudio, koji je očiti bio rukom izbacio loptu i još neki manji ovako sitnica. I ono kad je bio onaj prekršaj gadne, onda je mora bar neko i žuti karton podijeliti, možda jednom i drugom. Na čijoj strani je Bog danas? A to ćemo na zadnju vidjeti. Hvala. Gospodine Glavaš, ovdje su počele prca iske kao na Osječkom ratištu. Mislim da to ne treba zabrinjavati, što je došlo do malog incidenta, nije trebalo do njega doći. Što se tiče prijema i atmosfere, izvrsno je, Hajduk je veliki klub, realno i objektivno i mjesto mu je u Europi, međutim Osijek igra za sebe, ne da čvrsto vjeruje da može nešto napraviti, preokrenuti, već jednostavno želi dokazati da je ovih 30 kola igrao pošteno i da je treće mjesto rezultat, dokaz korektnih igara našeg kluba, ali i fair natjecanja u Hrvatskoj ligi. Upravo što smo ovdje u zadnjem kolu dočekali da su otvorene sve tri mogućnosti, da prvak bude i Hajduk, i Croatia, i Osijek, dokaz je korektnosti natjecanja u ovom prošlom prvenstvu. U svakom slučaju želim puno uspjeha Hajduku u Europi, u jesen. Želja nam je da bar približno postanemo veliki klub poput Hajduka i da uđemo u krug velike trojke u hrvatskom nogometu. Hajduku puno uspjeha u Europi. Hvala. Na Matošić, jesu se probudile neke lijepe uspomene ovo tako? Evo sada, u ovom momentu jesu. Pogledajte kakav je stadion pun i Hajduku i Hajduka uvijek vole. Hajduk je predstavnik cijele Hrvatske. I Hajduk ovo ne može dati jedna evropska momčad ovakaj štimu. A drugo je sad na igralištu suci određuju neke stvari koje ne bi smili na ovakvim utakmicama. Inače, zadovoljno sam, a nadam se da ćemo daj još koji gol. Hvala. Može. Prvo predvijed doista bio puno bolji. Šteta što nismo postigli drugi gol i s time bi riješili cijelu situaciju. Osjet bi se nakon toga morao otvoriti i daleko bi se mirnije igrali i već bi počeli pešteđavati nakon prvog poluvremena. Ali ovako, mislim, već riješeno. Hvala. Ja zato navijam svim srcem. Slavi se kad se pobjedi, barem tako kažu. Ja se nadam toplo svim srcem i molim Boga da tako bude. Bili napet ovo prvo polovrijeme? Jako, ali ono, ugodno navijački, a i bilo je ugodan kraj, jer evo, vodimo, to je dobro. Hvala. Hvala vam. Je li zadovoljava utakmica vaš ukus? Po kvaliteti, apsolutno, po rezultatu ne. Trebalo biti 3-0. A ja vam ne volim neizvjesnost, znate. Ja vam nisam prijatelj neizvjesnosti u sportu, nego pobjede u sportu. Prema tome, žao mi je da je Pralija promašio ono i ovo što je sad ovdje promašeno, utakmica trebala bi gotova, to znači prvenstvo trebalo bi gotovo. Mogli bi se radovati ovako, smo još svi skupa pomalo u strahu. Brzo će Hajduk, ja se nadam, riješi neizvjesno. A još jedno 40 minuta, da ćemo biti doma, sve u redu. Hvala. Gospodine Grabiću, očekujete još neki gozitak? Pa da mogu da očekujemo, ali je situacija takova da ovi igraju dosta zatvoreno, teško je to probiti. Nije, rečeno ja bi bio zadovoljni s 1-0, svakako da bi bilo bolje da je 2-0, ali Hajduk igra puno bolje, svejedno, ali takva je raspored igre da zbilja Hajduk mora puno napora napravi da eventualno dođe do drugog kola. Hvala. Gospodine Rožiću, vi ste iz trenutka u trenutak bljeđi.
Da. Što će izmamiti osmijeh na vašem licu? Aj. Staroga duje
Thank you.